nama je, kako je rekao, Boris Borković s Borongaja ili je, BBB, da. Posebno za ekipu iz Splita, kažem. Da, da, tako je. Boris, dobar dan i dobro dobar nam dan, došao. Ti imaš jednu dosta neobičnu životnu priču. Pa vježbaš danas s ovim dečkima, ali prije par godina situacija je bila daleko od toga. Naravno, daleko od toga je bila iz razloga sam, znači 2009. sam obolio od multiple. To je demijelinizacijska bolest, znači napada središnji živčani sustav, gdje se gube jednostavno centar za ravnotežu, gdje čovjek ne može normalno hodati ni niša. Bio sam totalno oduzeti, kak bi se reklo, nesposoban za obavljanje normalnih funkcija. Gdje je majka priskakala u pomoć i cjelokupna familija i brat, naravno, kojeg nisam spomenuo u ranijim izjavama, u novinama i tako, on je 6 godina mlađi od mene, ali igra jako veliku ulogu u mom i sportskom životu, gdje me nagnuo ka street workoutu, gdje sam upoznao novu familiju van svoje, kako se ono kaže, original familije. Mm-hmm. To mi je drugi dom i druga obitelj. Ajmo se vratiti na početak. Znači, bio si savršeno zdrav mladić, koliko godina? Trenirao sam hrvanje, jedan rezultat 4. u Hrvatskoj. Dobro. U hrvanju. I jednostavno pohađao sam srednju medicinsku školu, što sam i završio naknadno zbog normalne situacije i svega. Jednostavno se počelo događati kad sam upravljao vozilom, inače, znači položio sam i vozački, sve savršeno, zdravstveno. I odjednom ono, vozio sam bio bicikl, to se tada desilo, vozio sam bio bicikl i išao sam prema Jarunu. Dobro. Imao sam utege na leđima i sve, sad neću imenovat koji vozač koje firme je išao sa skuterom, to jest Tomosom, imali smo frontalni udarac. Znači ja na specijalki, on na motoru, gdje sam ja preletio preko motora i dočekao se u sklek, ali jednostavno to je ono zakon akcije i reakcije gdje jednostavno nisam mogao zadržati po fizici, teoretski nemoguće zadržati svoje tijelo u zraku i ruke su popustile i glavom sam udario u asfalt. Gdje sam zadobio posjekotinu lijeve arkade, ja mislim da je 5 ili 6 šavova. Mm-hmm. I od tad je počelo baš zavlačenje lijeve noge, inkontinencija, znači nemogućnost zadržavanja urina, baš ono u potpunosti inkontinencija, gdje sam morao nositi pelene i sve počelo, znači sa drhtavicom, tremorom ruku, gdje nisam mogao zakopčati košulju, jednostavno idem kopčati košulju, ne mogu, teoretski ne mogu, gdje se ujedno javljaju dvoslike, znači dvije slike, gledam da. Vas i vidim dvije mene. Drito to, da. Otišli ste doktoru, otac me, znači, to je bio period 2009. kada sam se i oženio, jer je na putu bilo dijete. Dobro. Gdje sam uređivao stan, znači u kući, gdje sam uređivao stan sa ocem i gdje smo otišli na kavu u obližnji lokal. Gdje sam popio kavu, vraćali se nazad i znači kod fizičke aktivnosti tijelo se izmori, naravno i sve, a pošto ja nisam znao da mi se multipla već nastanila u mojoj kući, u glavi, no. Jednostavno izlazio sam iz auta van i noge jednostavno su se ocijekle. Jednostavno gleda, nemam noge. I otac normalno pogledao me i rekao, dobro, šta izmišljaš, ono, šta se glupiraš? I ta, jedno, nisam se mogao ustati, ima otac, ono, kao da imam 4 godine, uzeo u naručje, sad idemo u bolnicu gdje sam bio na, gdje su me odmah naravno zaprimili, gdje sam bio na obradi, ja mislim, 2-2,5 tjedna. Gdje moram odmah naglasiti savršeni tim neurologa i veliki respekt Dubravi i velike pozdrave. To moram dugujem kolegicama, medicinskim redu, sestrama, naravno. Tako da pozdrave velike. Dijagnosticirali su vam multiplu sklerozu. Da, iz početka kako to ide sa tim demijelinizacijskim bolestima, prvo se treba poslati na analizu leđna moždina, gdje su mi tu lumbalnu punkciju napravili, boli ko vrag. Di, onda tek naknadno su došli rezultati da imam multiplu, naravno, a prije toga sam sa prijateljem trčao 33 atletska kruga. Kako je išao put tvoj dalje?
A put moj dalje je bio ono dosta depresivan, gdje se dogodila i rastava. Tako da ono sve deprimirajuće, sve veća depresija u životu, što je naravno smrt za ovu dijagnozu, gdje čovjek sam po sebi već taj bolestan od multiple, sam sebe već pokopava, znači ja sam bespomoćan, ja ne mogu ništa, ja ne mogu ovo, ja ne mogu ono. Gdje se onda pojavljuje moj prijatelj, još ga znam ga od svoje pete godine života, Siniša Jakšić, sad će me opet, zamjerit će mi to. Zašto? Pa ne voli on baš biti medijski eksponat. Aha, dobro, ali nema veze, prostimu. Nema veze. Gdje onda on došao do mene, naravno, jer su me, prijatelji su me nosili na kavu. Jednostavno nisam mogao hodati od kuće do birca koji mi je udaljen 5 metara praktično. Gdje su me nosili da bi mi priuštili kavu i neko druženje. Što sam isto zahvalan svim ljudima oko sebe i pozitivnom energijom. A krenulo je tako da je on mene bio pokupio doma, došao je u moj stan, digao me kod dijete, isto kako me otac otfurao u bolnicu, tako je on mene lijepo digao iz kreveta i rekao je sad ideš sa mnom trenirati. Rekao je šta ti izvežeš, šta ću ja raditi. I on rekao je sad ja lijepo idem trčati, a ti lijepo tu sjedni pored staze i gledaj mene kak ja trčam. I sad naravno krenuo sa onim banalnim primjerima, jer meni je sport živ, da se razumije. I sam počeo sa ženskim sklekovima. Što me sad malo i sranio, cure rade muške sklekove, ja sam krenuo sa ženskim sklekovima. Znači, počeo sam sa ženskim sklekovima, nakon tjedan dana i trbušnjaci su bili uključeni, di sam ono, stavio noge ispod žice i tek toliko dizo koliko sam mogao. Di je nakon nekoliko tjedan dana, tjedan i pol su krenuli muški sklekovi. Je, to je bio jedan traljavi sklek i to su bili padovi, udarci, ono, užas. Ali mogu reći da sam jako zahvalan tim padovima, jer čovjek da se digne treba pasti. Tako da eto i danas sam član organizacije, tima, Svetice Workout, koje su u biti začele street workout u Hrvatskoj. Kako si ih našao? Ok, prijatelj pa se, te odveo, počeo si nešto raditi sa sobom. Pa nisam našao, oni su mene vidjeli da jel, u street workoutu ljudi se cijene sa svojim trudom, sa svojom energijom. Znači, čovjek i ako ne može napraviti jedan sklek, ako ima dušu i ako ima energiju i volju da to napravi, ljudi će ga prigrliti. Tako da, evo, i moja braća sa susjedne... Znači, doslovno su te našli. Pa nisu oni, znači oni su nakušani. Na Sveticama predsjednik, znači naš predstavnik Svetice Street Workouta, Petar, ovim putem ga pozdravljam. On me bio našao, gledao kako se ja trudim, jer ja propadanja, znači na tim paralelnim šipkama, ja to nisam mogao napraviti, jer se nisam mogao popest gore. Da. Di me taj prijatelj Siniša pomogao je da ja bar dođem u poziciju da stojim na paralelnim šipkama. Gdje je onda došao Petar i rekao, gledaj, radi to, to i to. Znači on je bio ta prekretnica da bi se ja počeo baviti sa street workout. Mislim to, evo, pretprošle godine, u 11. mjesecu sam počeo, znači, sa vježbama. Ali to nisu bile intenzivne vježbe iz razloga, jer jednostavno nisam imao mogućnost svaki dan ići tamo zbog prijatelja koji je imao auto, pa je imao neke svoje obaveze i sve. Brat je radio, određivo praksu, tako da me niko nije mogao voditi na mjesto gdje bi ja mogao vježbati. A doma, naravno, prvenstveno nisam imao volju, jer doma u četiri zida raditi, to je ko zatvor. Jednostavno monotonija, mrtva priroda i sve ovo. Kad čovjek dođe u prirodu, kada vidi ono drveće i sve, jednostavno onako živne duhom, vodu za živne životom. Tijelo. Pa naravno, evo, ja sam danas već bio na treningu u 11 sati, odradio sam trening. Tu sam došao do studija sa biciklom. Ti si, dakle, od gotovo nepokretne osobe, nesposobne da išta sama obavlja, došao do toga da možeš nam pokazati do čega evo, si došao. Evo, mogu, samo ću te zamoliti da primiš ovo. Ajde. Samo se nadam da neću glavu pa prekriti. Ajde, samo ti polako. Da, evo, i po ovom, znači za balans. Tu posebno radi živčani sustav kojeg je ova bolest napadala. I sad potrebno je zadržati cijelo tijelo u zraku, mišići rade, a živci se muče. Ali evo, za sve koji imaju isprike, ovim putem pokazujemo da nema isprike. Ništa nije nemoguće. Bravo. Tako da eto, to pa onda imaju ti sklekovi sa pljeskom.
Što su ti, malo si me ganuo, što su ti liječnici rekli kad si... Ovako, liječnici, ne bi ništa, pardon da baš ne budem kamerama, leđima okrenut, pardonček, liječnici, znači što se tiče toga, liječnici su bili dosta optimistični i liječnici, sumnjam da bi baš savjetovali osobi koja ima takvih problema da dubi na glavi, da se fizički premori sa sklekovima, sa zgibovima i takvim stvarima. Tako da oni su rekli, ne znam, istezanja, lagani pokreti, koordinacija, vježbanje tetiva i to sve. A ja sam onaj tvrdi orah koji je ono, go hard or go home. Odi čvrsto ili ostani doma. Tako da, ne znam kako bi to objasnio. Velika podrška, naravno, od strane obitelji, od strane prijatelja, od druge familije, Svetice Workout. Tako da je Svetice su postale jedan dio mene, koji naravno sad moram spomenuti dok sam na televiziji, koji naravno žele ukinuti, žele srušiti i izgraditi nogometnika. A evo, jedna ovakva priča, izgoda se desila upravo na tom mjestu i jedan pothvat kao street workout je krenuo sa tog mjesta. Znači, od svih mogućih lokacija oni su odlučili, bez najave građana, na građanima, odlučili su tamo napraviti nogometni kamp. Nadamo se da do toga neće doći, ako i hoće, da ćete naći neku drugu lokaciju. Emocionalno smo vezani za tu lokaciju, naravno, ali evo, ako dođe do toga, ja se nadam da neće. Borimo se stvarno svim srcem i naša zastava će uvijek biti na vrhu koplja. Nikad neće na pola koplja pasti, tako da... Dao si nam, Boris, materijala za razmišljanje hvala vama na mogućnosti da predstavim svoj tim koji nije prisutan tu, ali evo, tu su moje kolege i cure, naravno. Što se tiče toga, evo, oduševljen sam i samo za sina, Lucijan, volite tata. Lucijan, imaš najboljeg tatu na svijetu, a mi idemo na kratku pauzu.